Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan multinacionalni magazin. U današnjoj prizmi pogledajte. Otvorena obnovljena kula Stojana Jankovića. Posjetili smo Jakšić i manifestaciju Slovaci Slovacima, te slavili s Česima iz Prekopakre. Ostanite s nama. Ime slavonskog mjesta Jakšić potječe od prezimena plemićke obitelji Jakušić. Još u srednjem vijeku ondje su imali velike posjede. Bio je to siguran izvor prihoda za mnoge starosjedioce, ali i doseljenike. Struktura stanovnika najviše se promijenila između 1850. i 1950. godine. U Požešku Zlatnu dolinu stižu Srbi iz Like i Gorskog Kotara, Njemci, Česi te Slovaci. Upravo su Slovaci prošli vikend u Jakšiću organizirali druženje Slovaci Slovacima. Općina Jakšić u srcu je Požeške Zlatne doline. Iznimno plodna zemlja oduvijek je ovaj kraj činila poželjnim mjestom za život. Potkraj 18. stoljeća tako stiže prvi, početkom 20. posljednji val slovačkih doseljenika. Slovaci sa sem stjahovali, keďže mali možnost pri jeden jutar zemi zo Slovenska kúpiť tu aspoň 3 alebo 4. Oni boli pracoviti, bolo im rad, keď majú zeme, prišli sem a kúpali veľa zeme a boli veľmi pracoviti. Môžeme povedať, že mali aj veľa detí, a takže naše rodiny boli mnohorodné. Znamená, bolo veľa detí, mali sme veľa rodín, mali sme veľa kmotrov, tak sme sa zrazu, môžeme povedať, stali takými aspoň rovnakými tými, ktorí skôr tu bívali. Crkva i vjera u Boga snažili su vjernike u teškim vremenima. Požeški je kraj odgojio 20-ak svećenika, među njima i 3 slovačkog podrijetla. Naši su preci stigli, stari djedovi su prišli prije 100 godina, došli i uvijek su oni bili kršćani i uvijek su išli u crkve. I zahvaljujući ovoj okolici, puno zahvaljujući i Slovacima, se crkva i održala. Domaćini će pomalo u šali reći kako slovačka krv teče venama gotovo svakog Slavonca. Ipak asimilacija nije zaobišla Jakšićku općinu, koju čini 9 sela. Sve se svelo na tek 100-tinjak slovačkih obitelji. Každoj dedini ima do Slovakov, lebo my sme sa tak ani sa nevodíme u tih matičnih knjižiek ako Slováci, ako Horvati smo većinom zapisani, ali nemali sme nijako dotikavanje s našim Slovacima. Trochu po toj maminej strani, mame ešte rodini, a po tatinej jako malo. To je daljnja rodina, tak sa to nije održavalo. Ja sam treća ta generacija. Ako mali su, oni ne vidjeli horvatski vypravati, lebo doma sam vypravil tak, djetko i babka vypravili slovenski. Tak smo ako mali aj naučili, aj braća. A tedy, kad oni zomreli, tak se to stratilo veljmi. Kad prišla rodina z Slovenska, tak sa vypravilo slovenski, a doma nije už. A teraz sa to už maličko, ako sa začala robiť tá matica, teraz sa učí aj slovenski, aj školi. Tu Jakšićka základnej školi učí sa slovenski jazyk. Tak aj deti maličko učia, ešte sa mali, ale bude učiť. Tak mi je to drahé. Simbolično, Jakšićka je matica Slovačka nazvana u spomen na jednog Hrvata, Kuntarić, i Slovaka, Kukučin. Ugledni liječnik i pisac, rođen u Žilimskom kraju, živio je na Braču, potom u Čileu, a umro u Lipiku. Svojim radom zadužio je ne samo slovačku, nego i hrvatsku dijasporu. Kuntarići su pak bili ugledna požeška obitelj. A oni pomáhali, aby sa Slovakom nestalo, že dajú peniaze a že nekúpia niečo, že ich niekto oklame. A preto sme zobrali toho Kuntarića, ktorý inak je aj, môžeme povedať, priateľ Slovakov, bol takým vyhlásený kedysi v 60. rokov. On vtedy organizoval stále to ceste na Slovensko. I tamošnja Matica Slovačka i kulturno-umjetničko društvo Slavonija u skladnome su suživotu. Osim što dijele iste prostorije, zajednička im je ljubav prema svemu što nosi dašak baštine. Nerijetko mještani su članovi i jednog i drugog društva. A moja mama je porijeklom i znala je pričat slovački jednako kao i hrvatski. Ali mi djeca, nažalost, slabo smo to naučili. Evo sad se pomalo učimo sa druženjem u Matici Slovačkoj. Sa tatine strane sam Hrvat, porijeklom iz Zagorja. I uglavnom uključili smo se u rad Matice. Ja konkretno sviram i Matici kad imaju nastupe i Slavonskom društvu.
Jakšić je ove godine ugostio 5. kulturno-folklornu manifestaciju Slovaci Slovacima. Vrijeme nije išlo na ruku domaćina. Velika pozornica na otvorenom zamijenjena je malenom dvoranom slovačko-slavonskog sjedišta i na njoj jedan slovački pa jedan slavonski ples i tako u krug. Prigodna izložba u obližnjoj osnovnoj školi. Slike polaznika ovogodišnje međunarodne likovne kolonije u Jakšiću uz bok molitvenicima starim 120 godina, izvezenim ručnicima. Nažalost, malo je toga opipljivog ostalo od slovačkih predaka. Odveć zaokupljeni preživljavanjem i radom nisu pretjerano marili za buduće naraštaje. To je eksponat, to je vec na rodiča moje mamky. Ako je to spraveno, nikto nevie. Staršie od 100 rokov. Prikazuje smrt Isusa Krista s krížami od jeho tých, što boli s njim razopeti. Tu je kalež ako koji poveda ako muku Isusovu. Mar mlađih naraštaja prema korijenima danas se svodi tek na nekoliko sati slovačkog jezika u mjesnoj osnovnoj školi. Ipak vole odjenuti nošnje i barem tako pokazati da ima nade za opstanak slovačke tradicije u Slavoniji.